0. I vrata polufinala su mu širom otvorena. Ili to barem tako izgleda. Josip Weber, Hrvat u belgijskom prvaku, inače nekadašnji prvotimac Hajduka i splitski Zet, pokazuje svoju ubojitost Mat Gabrića i 2:1 daje izgleda žustrim Belgijancima da mogu protiv Hajduka. Let u Brisel, europsku prestolnicu, još je jedan europski ispit hrvatskog predstavnika u kupu prvaka. Može li Hajduk s još jednog gostovanja neporažen? Brisel je raskošan grad. Među Hajdukovcima su i čelnici Splita i regije i navijači su tu. Splitski gradonačelnik Nikola Grabić dodiruje kip, reljef koji po tradiciji daruje sreću, a veleposlanik Hrvatske Janko Vranicani priređuje prijem za Splićane. Prijatelji grada Splita, članovi Hajduka, srdačno vas pozdravljam u ovoj hrvatskoj ambasadi u Briselu i drago mi je da vam mogu u ime predsjednika s kojim sam razgovarao prije 15 minuta izručiti vam njegove športske hrvatske pozdrave. Iz hotela gdje su Hajdukovci smješteni na putu k stadionu, igrači prolaze pored spomenika Waterloo, ali nitko ni ne pomišlja da će stadion Anderlechta biti Waterloo i poraz hrvatskog prvaka. I u svlačionicama je mirno, svi su koncentrirani na utakmicu. Inspirirani pobjedom u Splitu i velikim ulogom u ligi, Splićani na iznenađenje domaćina silovito napadaju. Weber i suigrači ne mogu doći do izražaja. Blistavih 0:0 u igri, u kojoj je Hajduk bio bolji, Torcida i vodstvo kluba i grada proslavlja usred Brisela, a umorni igrači ovdje u crveno-plavim dresovima proslavljaju bod za Euro elitu. Bravo, hrvatski sokoli! Čitaju se naslovi iz novina uz briškulu na povratku u Split. Lisabon, grad moćne pomorske tradicije, velegrad na Atlantiku, vraća Hajduku gostoprinstvo koje je Benfiki, aspirantu za naslov prvaka grupe, iskazao na startu Eurolige u Splitu. Hajdukovci su smješteni u hotelu Albatros u mirnom gradiću Kaskaješ. Puni dojmova i mirisa oceana, padaju posljednji dogovori, pogled na Atlantik, priprema za utakmicu, autogrami i vožnja do grada. Na ulazu u velebni stadion La Luz dočekuje ih orao, simbol Benfike, a potom mali balun u svlačionicama, posljednji savjeti, rasterećenje od treme. Splitska Torcida donosi vijenac na stadionu znak sjećanja za poginulim navijačima Benfike, koji su vraćajući se iz Splita poginuli u prometnoj nesreći. Uz obostrano bučno navijanje, uz prijateljske tonove, Benfika nastoji potvrditi primat. Gabrić opet čini čuda, ali ne stiže sve obraniti. Izaijaš i 1:0 za Benfiku. Hajdučko srce, dišpet, što li?
opet je proradio i na dodavanje Marija Meštrovića Stipe Andrijašević izjednačuje. Ljudi moji, ma je li to moguće, rekao bi vječni Mladen Delić, i to usred Lisabona. No, Benfica je ipak Benfica i poravnati skor u zadnjih 10 minuta ipak uspjeva preokrenuti u svoju korist. Smrknuta lica Hajdukovih čelnika, predsjednika Nadana Vidoševića i direktora Vedrana Rožića odražavaju zabrinutost. Fred i Fiorentini veselo pokazuje igračima da su u Bukureštu Steaua i Anderlecht igrali neriješeno 1:1. Hajduk ipak nastavlja europskim kolosijekom. U međuvremenu valja preći Rumuniju.